Pozdrav svima, ja sam Frano Čirko, predsjednik Mladeži Hrvatske čiste stranke prava. Kao odgovor na popularni ledeni izazov ili beskorisno polijevanje ledenom vodom, mi iz Mladeži smo odlučili pokrenuti jedan malo drugačiji, ali puno smisleniji i korisniji izazov pod nazivom Izazov darivanja krvi, a pod geslom I krv svoju za hrvatsku boju. Ja smatram da smo mi Hrvati ipak malo iznad suhoparnog ponašanja hollywoodskih glumaca i ostalih zvijezda sa zapada i mislim da bi trebali u ovakvim trenucima pokazati da ipak razmišljamo zdravim razumom i trebali bi pokazati neke svoje vrline kao što su požrtvovnost, ljubav, to jest briga za svoju braću i sestre, za svoj narod. Pa vas stoga pozivam sve da se priključite ovom izazovu, da se odazovete, da bismo na taj način što veći broj Hrvata potaknuli na darivanje krvi koje je u Hrvatsku zaista prijeko potrebno. Eto, idemo. Ovo je moj izazov darivanja krvi, a kao sljedeće kandidate bih nominirao svoje stranačke kolege, počevši sa predsjednikom stranke gospodinom Josipom Miljkom, zatim predsjednikom Zagrebačke organizacije Ivanom Pavićem i našim dopredsjednikom Mladeži iz Delnica Ivanom Topićem.